Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Pratite emisiju Glas zdravlja na YouTube kanalu Glasa javnosti. Moje ime je Tamara Stojmirov, a moja današnja gošća je Inesa Blažić. Ona je inženjer tehnologije, ali ovdje u svojstvu suplementologa, odnosno detoksikologa. Njena priča je izuzetno zanimljiva. Ona nam dolazi iz Ukrajine, da od 92. godine živi u Srbiji i mislim da njenu priču treba da čujete ukoliko brinete o svom zdravlju. Dobar dan i dobrodošli pre svega. Dobar vsega. dan. Hvala, Hvala vam što ste izdvojili znači. vreme za, za naš, našu emisiju. Pa evo, hajde da krenemo od početka, da, da. Od, te, od Ukrajine, od te 92. godine kada ste rješili da odete. Šta je bio razlog? Pa razlog bio uh, taj da Dugo već vremena tražila način da izađem zato što sam stanovala u to vrijeme u Kijevu i kao što znate 86. godine desila se Černobilska avarija i tada moje dete imalo šest mjeseci i sve ove godine sam razmišljala kako da izađem iz tog kontaminiranog područja kako bi imali... добро здоров'я. Божто в той тренутку почалися наші проблеми со здоров'ям. Угу. Що конкретно? Що саме конкретно десило? Па, е, було е пролеще і все цвітало, коли мене село і сполило као, е, поленска алергія на все, що цвітало в mm -hmm. той тренутку. І година матополако приросло астму, коли особливо у місяцях, коли крена цвітання, я е, е, страшно сам загушила. І користувалася аж сам освільні лекови пункти antihistamina i to je baš nije zdravo, jer, jer ne rješava problem. Ne rješava problem. Samo ga zataškava. To, to nekako svi znamo, ali da. malo je rješenja, da tako kažem. Pa jednostavno rješenje. Rješenje uvijek ima, ali se dugo traži. Mm -hmm. Sva sreća deli ne na pravi informaciji. Jer u suštini to što sa alergijama rade, to je gase požar, gase vatru. Mm -hmm. I to je to. Tu se ništa leće, mnogo odgovornost moramo prihvatiti na samih sebe i Potražiti informacije, naravno. E, e, dobro, e, pretpostavljam da nije teško potražiti, ali je teško naći pravu informaciju. Koliko ste vi tragali za pravom informacijom? Pa, verovali ili ne, 20 godina. 20 godina. 20 godina razno raznih e, дієта, начина із храни, саплементація, чищення організму, mm -hmm. чищення црева. До неї ми, дошла інформація, точніше, одна реченіця не онако баш, а то була реченіця не mm -hmm. І то міло у нас обіцяє каже, що код вас не кафе. ми смо так смотаємо чай, і я самі садила, що я на той начин зовсім однічним толявом жич. Между тим, тим, <laughs> тим, да. тим о, вей, життя є не добра. То я ведь знак, де смо дехідри. То сам текасні сазнала куди мене почали, якуди заніма проучавання питання води і заправи сам. počela da tragam za živom alkalnom vodom. Živa alkalna voda? Živa. Hoćete da nam objasnite malo onako detaljnije šta je to? Pa evo, pošto, ovaj, da ne traže neko tako dugo koliko ja. Ja sam već planirala i da kupim neke aparate koje pretvaraju vodu iz e, mrtve u živu. U suštini da kad bi pojasnila malo, da ljudi ne misli da to je neki mistični pojem. To je potpuno fizika. Значи, мертва вода, вода, яка узима від нас електрони, то є енергію, і ми смо електрична, на електриса на біча. А мертва вода обернута, вона узима. Жива вода дає нам електрони енергію. І зато жива вода має бути на електриса на сапризнаку мінус, наприклад, мінус 200 мВ. А мертва вода, као що случай, кот свіх флашираних вода, кот свіх, кот скоро сваку хізвора, Da не споминям, чесмо, чу, рець, ай, ту, да не спомінням чесно, вечу речі, маю біограду, а своїм докажем зна біті плюс 500 і плюс 600 мілі Вольта. І то є много, много лошади по наше. Много мертва вода. Много мертва <laughs> у суштінні об суштінні міставим водом не, не утолява можеч. Mm -hmm, eto, to, je, to je dobra informacija obzirom na to da mi znamo da naša voda nije baš nešto preterano kvalitetna, ali nismo znali da ona ne vrši posao. Čak i kada kupimo a, flaširanu vodu. Da ne pričamo o gradovima kao što je Zrenjanin gde voda uopšte i nije za piće, jel tako? Pa ljudi onda da. kupuju flaširanu vodu i misle da time rešavaju problem. Dakle? Da. Dakle ne. ne. Zato što voda živa, voda da bi bila živa mora da se rodi. Znači to ne može biti neki великий скопаний бунар, так вода більше самочиста, Добре. але вона не жива. Значить, жива вода то є поемка, то народі все пройде крізь сонце, крізь некі мінерали у плані на І та да вона, і като вона брзину неку, і та да вона има на електрисання з предзнаком мінус. Меджу тим, о, вода, кат зароблена Ako bi takvu vodu natočili u flaši, ona bi za 24 sata bila mrtva, svakako. Tako da za nas nema drugog, re... ima rješenja, ali nema rješenja da negde na nekom dobrom izvoru da nju flaširamo i da donosimo u kući. To, to bi bila samo čista voda. Mm -hmm. Jasno, ali ne, ne živa. i živa. A ne i živa. Da, sad ste me malo zbunili tim pojmovima čista, znači nije štetna, je li tako? Pa isto pitanje sa, sa izvora, jer i svaki izvor bakteriološki trebalo bi da bude ovaj, potvrđeno da je ispravano. Šta voda konkretno znači za naš organizam? Čujemo često one, one savete osam čaša vode dnevno i mi smo mirni, ali tako namirili smo naš organizam. Da li je to zaista tako? Тамара за тебе 8 і за мене 8, а за mm -hmm. некох може бути і 10, і 12, і 15 у залежності від тежини. Є е, е, нека норма своє прихвачена, є нормальна е, за болю воду 30 мл по кілограму телесної тижни. Лети, коли ми губимося зі I, i čak i nije lete nego kad neko ima i uh, u drugo vrijeme neke fizičke aktivnosti vezane za znojenja, naravno više, uh -huh. više. Više vode. Da. Onog trenutka kada shvatimo da smo žedni, tad je već uh, kasno, je li tako da tako kažemo? Trebalo bi da znamo odakle pijemo, uh -huh. <laughs> jer mi pijemo zapravo nije iz usta, nije iz želuca, ні із 12 паличних црева, ні, ні із танких, нього, ні із танкових црева, ні із дебелих црева. Значить, коли ми жедні, то значить, да, да, веч има дефіцит, ми веч можна і згубили, чак губи так 1% води, веч значайно за нас, mm -hmm. особливо за мозок, наприклад. Mm -hmm. А Замислите, да ми у тренутку, кад смо жедни, попиємо воду. Шта ће Вона Она мора да пројђе цео до до дебелих було їх А Це може бути і мало дуже время, за то, що треба постоянно правила, як все вода, када. Як ми їдемо, наш желудок затворений. і горе, і долещ желудочної киселіни може бути затворена. Саме мертві храни, Пада на, на кривину жилу, це затвори і, і желудець родить свой послал. І тоді можемо допиємо да коли хочеш води, вона да не буде не ніде поново. Так да ми не треба, щоб да будемо жодні, ми треба, да будемо, да направимо себе розповідь, коли ми треба да п'ємо воду. Тому що звучить чудно, зато, що ми ослабляємося на які свої вкуси потреби вірюємо своєму організму. Слушайте организму. своє тело, так то часто чуємо. Da. Mm -hmm. Але зараз не слушай своє тело, на яку копуші, і ліко п'є алкохол, і ліко їде кіло, на кілограми з шечер, і він слуша своє організм. Він каже, тражі місце. Да, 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 да. mm Значить, ми не можемо, да, ми перше треба свій організм да, Да не доведемо у станю, коли вич перестаємо нього дочуємо. він нам Каже, але ми то ігноримо ігнорішуємо, иг і тренуток, коли да ми йдемо e, за своїми e, навіками, умість да, права да потреба організму. Rekli ste da treba da napravimo neki raspored kada uh, treba da pijemo vodu. Da li je taj raspored za sve ljude isti? Da, i, da jeste. Da, da ga čujemo. Znači, bez obzira gdje živimo, u kojoj državi, u uh, kojoj smo nacionalnosti, svi uh, raspored isti. Uh, rekli smo malo pre za normu vode, znači postoji takav pojam kao količina popite vode. A postoji pojam i uh, kada nju treba da pijemo, da ne govorim s kim i u kojim prilikama. Mm -hmm. Зато що вода носить, вода пам'яті. І це є як обітно, але ми наймання о тому розміщуємо. Значить, п'ємо найкращий пут, де хідріруємо організм, де п'ємо воду на ташту. Значить, коли устанемо, пирво і пирво, я прічам са то живої воді. Направимо воду, я можу і спрічати, і како. І попіємо мінімально 660 мл води. Ta voda dok želudac otvoren, to je jedini način u toku dana kada mi možemo 100% da kažemo da želudac otvoren. Uz to imamo i bioritam organizma da on u jutranjim satima ima taj bioritam za čišćenje. Uh -huh. I to je dobra prilika popiti vode, to je tuširanje iznutra. Tuširanje iznutra, ovo dobro zvuči. A, to je početak, je tako? Tako. A dalje? Далі зачекаємо свої ритуали, зачекаємо до все появи глад. Значить, приліки і змог іскусства настає за них може 20 минути. Але с... коли глад, можемо доїдемо. Да і після не треба, що да п'ємо сад или сад, оброка. на конброка.

da li mm -hmm. to je meso ili riba ili to možda povrće, pa onda može i ranije. Zato što moramo da dozvolimo želudačne kiselinje da uradi svoj posao, mm -hmm. a ako mi se nalijemo vode poslije obroka, onda da će trajati duš. Smanjit želudačnu kiselinu, Da, jel? a to je jako bitno da, da nju mm -hmm. ne smanjujem. Mm -hmm. Dobro, pričali smo o tome u, u ovim emisijama, ali pričali smo i o tome da voda može da leči, da voda pamti, to ste i vi pomenuli. Da. da li zaista naše reči, misli imaju uticaj na vodu? Jeste. Uh, sigurno ste gledali film Velika tajna vode. I u tom filmu ima ulogu uh, rektorka naše Akademije zdravlja mm -hmm. Olga Butakova, jer smo mi u određenom trenutku sarađivali sa Emoto Masaru, koji bio pionir u istraživanju vode. On je uh, vodu eksperimentisao Так що смерзаво воду, яка приймала додатні інформації. Mm -hmm. Наприклад, то були надписи на флашами, та вода слушала виступа музики, і или... он после сліка молекули, і відео, як вони структури. Значить, вода, яка є за нас.

Mm -hmm. I to je jako zanimljivo gledati. Mi baš imamo puno snimaka takvih o, i kako voda pleše i kako voda pjeva. To je fenomenalno za vidjeti. Ljudima to često deluje malo onako čudno, ali da. nije da odbacujemo te informacije. S Sve više se, čini mi se, to uvek kažem, vraćamo u prirodi, okrećemo jednostavnim stvarima. Vi da. ja sad ne pričamo ovde a, o ne znam kakvom naučnom otkriću. To je voda koju smo možda zanemarili i krenuli put uh, suplemenata, nekontrolisano da ih uzimamo kako da. bismo podigli naš imunitet. A zapravo ključ je veoma uh, jednostavan, jel' je tako? Jeste. Mm -hmm. Voda najveći rastvarač inače. A ona rastvara 80% uh, uh, što mi jedemo, što unosimo u svoj organizm, 80% može da se rastvori u vodi. Ali postoje, e, e, na primjer, i e, lipo rastvorivi vitamini za koje treba masti, a postoje i lipo toksine koje voda ne može da rastvori. To kao mm -hmm. kad mi peramo posuđe, pa ne možemo masan tanjir oprati sa, prosto sa vodom, mm -hmm. nego treba nama nešto. E sad, e, e, Šta je to nešto?

Штатний че ще речі користь імунітет. Де є, пао. Є тако? Тако. де є пао. Але імунітет не некий ограда, яка може падати, пасти, якою ми можемо назад. Да імунітет є uh, право чищення, тако і mm -hmm. імунітет є чищення. І uh, на слуху, увек, uh, uh, методи детоксикації, коли поглядати, приліставити мрежі і понуди, uh, Редко можемо знайшти на, на довготрайну детоксикацію. Все п'ять днів, сім днів. За три дні немовище. якби ми нашу кухню три дні сприймали, а після години оставляли нас тоді, ту воду має головну улогу, Як ми са водом не самохідримо організм, ніж його чистимо.

де да все не гушим, де да не носимо торбіці, спрей за нос, пумпіцу за бронхи. І де да живім проличе, као свако нормалам човек, і де да уживам у ньому. І я тражила начин, како да очистим організм. І найпре, кода дойджі до нечега, чищення найбітнє, ірта і алерген, наприклад, він є внутрь тела, на снега треба накако іспрати. Е, добілисмо вірус. Він є у нутер наших тіла. Він є вірус, що поседа baš наші клітини. Як coda да освободимо снега, так що п'ємо воду, да да то очистимо, що пре. І то є часто частоюйма ситуації, коли нам на розполаганю, наприклад, два-три сата. Kad mi možemo da reagujemo u tih 2-3 sata, vremena da ne bismo se razbolili, ne bismo ostali u krevetu nedelju, dana ili dvije. Mislim, ne u krevetu, ajde, možda preterano rečeno, nego u kući, da ne radimo i tako, da ne živimo normalan život. A, a sa, kad znamo svojstva žive vode, mi možemo vrlo brzo rešiti to stanje kako bi sve prošlo glatko i brzo. I, to je dokazano. I da delamo u pravom trenutku, to je verovatno onda kada osjetimo, ono, kada kažemo lomi me. Je li to tada? Da. Mm -hmm. Zato što, zašto nas lomi? Zato što mi doživljavamo uh, taj uh, oksidacijoni stres, drugim rećama za organizma organizma. Mm -hmm. Naprimjer, to se dešava najčešće kod virusa, jer uh, virus, on razmnožava se za račun naših ćelija i čelija misli da je ona mama virusa. І розмножається нормально. І коли вона е, е, уйде у, е, е, у ту фазу реплікації віруса, mm -hmm. вона направить дойде до е, кінового шторму, де зайджає купувати токсина, і з того наш організм закішляв. Mm -hmm. І наш ціль jako brzo vratite njegove u naše normalno alkalno stanje. I mi ne, a a od kada sveta i veca, čovjek iš saunu ne bi se priznao piovodu. I, I prvo treba kupiti koncentrisano alkalnu vodu sa vodonikom kako bi to prealkoalizoval organizm. I to najbrži do sada manje poznat. možda zna neko drugi način, ali čisto sumnjam, znači voda, najefikasniji, najbržiji način alkalizacije organizma. Ne bih ja zanimarila ovih vaših 20 godina istraživanja. <laughs> da. Kada kažete možda neko drugi zna nešto, nešto drugačije. Da, da. Ja 17 godina već aktivno kao prvo koristim uh -huh. sve to š, o čemu pričam. Kao drugo, mi imamo... Pa znate kako, još 2018. godine bila prodata milijardita keseca koralmajna. To je proizvod uz pomoć kojeg mi pravimo živu vodu. Znači, postoji proizvod gdje mrtva voda, čista mrtva voda, jel tako, da. postaje živa? Da, da, uh -huh. postoji. Znači, priča krenula sa okinave.

Da oni treba da, da, da daju neko čudo čovečanstvu. I oni misle da, da je to da je to Coral Mine, to je ovaj uh, proizvod, On, znači nismo otešli na Okinavu, ali Okinava došla kod nas. Dobro, i šta se radi? Ovo se stavi u vodu? U svakoj, u svakoj toj kesici ima deset manjih keseca kao za čaj dobro i takva jedna kesica stavi, stavi se u po vode i takva voda postaje živa uh -huh. a zašto oni to uh, ustanovili jer uh, i proučavajući fenomen njihove dugovečnosti uh, Размішали, народ, одні другачий живот, другача, святостої. Але воно що є свіма

І, і, ми твердимо, да ова наша вода пам'яті носить інформацію ж створення світу. Так да, із між своїх свойств, які б я на напо... uh вона -huh. бріше негативну інформацію з води і дає інформацію створення. Значить, за нас та вода ako vama znači nešto, ako znate da voda tečni kompjuter, da prenosi informaciju, eto, to, to bi bilo najbolji način. Jel utiče živa voda na naše misli? Kako da ne? A, pa kako mi oslobađamo se od toksina, a, tako mi čistimo i mozak. A i u našem, a, mi imamo i u mozgu i teške metali i, a, i u celom organizmu. Znači, parazite koji živi u nama, наприклад, кандидо, на виробді нейротоксини, а због коїх чоловік постійно нервоза, нерітантан. Он чак могли від самопособно прийча. Глідці су као некий універсум, вони мають поніма направлена навігація. Вони мають свій світ. Вони <laughs> мають свій світ. І mm вони -hmm. просто в певному не, тренутку ціна да так, що управляють нашими думками та агресивність, та потреба да отворіш да, дарде поедеш нашто. mliječno, slatko. To je u, u velikoj meri diktiraju uh, i gljivice i, i drugi paraziti u našem telu. Ali to je već drugi korak priče. nego jasno, jasno. Ja prosto u želi sve da ispričam. Uh, Dobro, ali i... važno je da znamo, jer zaista je to no. i logično zvučiti. Opsada našeg mozga, ali tako, i naših misli uh, u tom momentu kada mi postanemo rob. Jeste. Jel' tako? tako? U ovom je. slučaju nismo znali čiji rob, ali rob bakterija, gljivica, ja i to je to važno reći ljudima da znaju i da možda u tom trenutku kada požele nešto da urade da kažu sebi, sa stani čekaj nisam ja ni čiro no da se vratimo mi na priču jako mi je interesantno da priča o koralima o živoj vodi i ono što mene zanima vi ste rekli oni tamo imaju sreću voda prelazi preko i oni piju tu vodu, nemaju kesice oni nemaju drugu vodu već na primjer u Japanu pa i ba, inače, u, u 180 Zemalja piju koralnu vodu u obliku koralmajna ali tamo, piju, tamo se pije voda eto, prirodno uh -huh. prirodno bogom dana dobro ali mi smo se snašli a mi smo se snašli pa snašao sna, snašli su se uh, krenula priča uh, tako što uh, jedan čovjek otišao tamo video taj fenomen uh, Направив причу і пожелала да ідею, ідею да свят і натоме засновувала компанію, яка сезове Coral Club. Mm -hmm. да. Да, Дружба людей просто желе своїм другим людям. Я часто жалю, що кажу, під ключ. A najviše volim da radim s ljudima koji prosto žele preventivno Prevencija. da, bude zdra, mm -hmm. da budu zdravi, da ostanu vitalni, da budu mladi, da osjećaju u svom telu isto u 60 kao u 30. I da ja, je neka... to moguće? Jeste. Jeste. Ja punim 60. u augustu. Pa... Koliko? <laughs> čekajte, čekajte, samo momenu. Kadar, molim vas na gošću. A, kažite mi, od kada vi pijete ovu vodu? Od dvije chyba de šeste годиne. Je ja uh, uh, Nije kasno da počne. nije kasno, da, da, želim tako da izgledam sa 60 godina. Ja tu ima malo i genetike i stil života, pretpostavljam da ne jedete baš sve i svašta, pijete vodu i eto sve, zdravi ste i izgledate tako lepo. Pa za zdravlje je jako bitno da bude kompleksno. Ja ne uh -huh. kažem da voda je jedino, uh, naravno, evo kad bi definisali koncepciju zdravlja, to je najprej psihologija. Znači moramo da osvestimo procese. коли причне о младості, о некой віталності, яку жаліємо, довго, значить, треба освіти. Перший крок — психологія. Затем другий корак хідратація, третій крок — чищення від паразита, чищення срева. І так, он йде внутрішній корак. Я 20 години при ове приче. Стало миссию, як треба з різними вітамінами, мінералами, своє організм, свой організм. І то мисля я складу до того місця, де суплементи? Чую, але каже добре, а я каже, я сам чував на телевізії, кажу одну каналу. І то мало того етично, що каже якийсь суплемент може да свети речі. Наприклад, я від мене питаю, який саплемент тобі, наприклад, понела з особом, да, морам аденам ізбор, да понесем три саплемента. Я б навіть знала, де да отговорим, за те що наш найважній продукт концепція здравля. А то за нас каоче наш. Напоїти, очистити, нахранити, захитити наші клії. І у ту причу, то є толіко, е, некого єдноставних корака, але і за свого корака стоїть програм, який mm -hmm. треба урадити. Mm -hmm. І коли так оживиш, коли то е, схватиш, що психологія перший корак. Яр ми можемо то освістити ми можемо освістити, да свое три години наші челі нове. А чак'7 година і челі наших костей нове.

Da li ona da isto tako falično potomstvo. I ako to znamo i ako to radimo, onda nikad nije kasno početi. Znači, naša koncepcija je jednostavna. І mi bukno toliko volimo da svedemo priču na to da može bakati sprichati unučito. Mm -hmm. Znači, da nauči da, da pije vodu, nauči da e, dva puta годиš radi e, program. По ослобадженню від паразита. За що я кажу ослобадженню, за те, що поступили лекові, які обідає паразити Добре. А то ми не сможемо чинити. тільки даю інтоксикацію, де організм може да не може. Ми можемо вбити паразити і после половини лечити ятру. У всьому треба. Уключити логіку і здрав сміл, треба проучити притчу, не, не треба вірувати одмак, не хто не каже і то відмаху радіти. Треба мало проучити, відати, і он да за себе заключити що є за тебе то найболя. Jasno. Zato što, lepo to kažete, mnogo je e, priča koje liče jedna na drugu. E, ljudi su danas dosta uplašeni, ja mislim da baš ima mnogo bolesnih ljudi, možda čak i nikad više, a medicina toliko uznapredovala negdje, prva ta logika je malo onako čudna. I onda tražimo rešenja i onda čujemo. Evo, ovako se čisti od parazita. Pa onako, mislim, ja u ovoj emisiji sam nudila neka rešenja. Naravno, ne baš, ne zovemo sad svakog koji ima neko rešenje, ali volimo ljudima da a, ispričamo pa da oni sami procene upravo ono što ste i vi rekli. Ono što je najbolje za nas. Ova priča zaista ima logiku, nije previše komplikovana i na zdravim temeljima. je kada da rekli rečenicu, došao je čovjek na ideju da hidrira ceo svet. Pa se... <laughs> A ja i dan danas, ja to rečenicu ponovila milion puta, ali ja svaki put se naježem kad to govorim. Zato što ja zaista doživljavam lično i uh, tu priču da nama svima fali hidratacija. Jer um, deficit vode to je... Znači, to je, uh, postoje bolesti dehidratacije.

ширите позитивні вібрації, то є здрав'я. Але як що, як ви осічати, наприклад, як живете, да осічати пирст на руці, не. Значить, здрав'я, нічого не мене фалі, mm -hmm. якби боле, ми б бі були свісні нього, і то значить, да ту вечне, що не є у ряду. Значить, ми треба тело, да, посмотримо у ціліні, не розчленено на ділові бубрізі, єтра, плуча, серце, негоєдна целіна. І за то треба холістичний приступ. А челі і ноги, і челі і мозга абсолютно своєдно. Свака челі і 28 амінокиселіна, 15 мінералів, 12 вітаміна, 7 груп ензимів і 3 масляно засичені киселіни. І то є шифра челії. I kako mi da to sve unesemo u naš organizam ukoliko nam nešto nedostaje? Pa u zdravu organizmu mnogo toga i uzme mm -hmm. sam i mm -hmm. ako ima zdravu mikrobiotu, što je isto jako bitna oblast i kod nas recimo na prvom mjestu u toj fazi detoksikacije i čišćenja organizma rješavanje naše digestije i naše mikrobiote. I kad ее многа многа нутрієнти виробляє мікробіота. Але люди і мають то као ізговор. Каже, наш організм створює сам все дореше. Але ми зловили давну ситуацію, коли он сам не може дореше. Некат своєю непажнім, своєю неоговорністю, але часто десять, де да люди не су криві. Наприклад, те, що це десятило саме, не саме крива, що це десятила нека катастрофа. Значить, твердимо, да що відговорність на нама, і треба само, да запамтимо і да у життя. Ми йдемо неку рутину, Па нека та рутина буде корисна за нас. Коли ми маємо у рутині без корисних створив, де да не кажемо штетних, але можемо вирусити рутину, яка є корисна за нас. І он, де то не чому посмотрите лечення, мене часто питають: а коли того, а коли косати, mm -hmm. люди смачають лек, і треба приймати. А То є стиль життя, і то є принцип. Святой програм має свій принцип. І наравно море мало унете інформації, розумівання і все, а послі саме користити. То постане рутина, ві то живете, віто радіте, і нікат вісти технолог свого здравля. U, i ovo je dobra rečenica. To je jako dobra rečenica. <laughs> I ovo je dobra rečenica. A, s, dakle, voda i hidratacija su negdje ključ, početak, svaki početak su misli os, da se da. da osvestimo, tako. I na, na trećem mjestu pomenuli ste čišćenje organizma. A, jel tu postoji, a, i tu imamo različite vrste, svi pričaju drugačije,

У не, не теж і так, да, свавіше люди. Тражі начин, да се я думаю прийде о том, что да люди не мають енергії. Тако. І сад, вони цемуланси да можуть допомогти. Але ключ у том, істо у не у самоводі, але від великого... я саме да кажу, що вирішимо капліцу криві.

Воду з H-5, 500 то, то не коли п'ємо ензими, наша кривоку 20 минути разлеплює до пола сата. І зато це треба буде стіл живота. Нам обіцять, щоб да ми одержаємо внутрішню екологію. І та екологія має бути. Наші еритроцити треба, као, као халіна на туфне. От так mm -hmm. треба де виглядають, mm -hmm. а не дослеплені као гроздові, а то я так у людьми. І он докаже, да чоловік не біоболастан, а, і і знанадо умро. За що? Падесе он ушло хили, ілі негде густа кров. Да. да, густа кров, него де зачепила і дошла до проблема, а не морало да доходить. І мені як ужао. Коли не встигнемо добримо, де кажем. Як наш базочний пакет детокс. Але він найдеток організм, він і хідри у нього, і водонік. То на у ньому enzyми э, і pospolipidi, які служать за масних токсин. Це вікузна. Nije gusta, nije lepljiva. I tada mi imamo energiju. I mnogi ljudi već kada krenu samo sa vodom, već osjećaju priliv energije. Da, možda je ovo dobro i za stariju populaciju, znači. obzirom na to da, da, ali ne, njih možda posebno da obratimo pažnju jer njima je gustina krvi uglavnom... Da. problematična. Yes. Već kada dođu ljudi u neke godine, možda i oni malo zaborave da piju vodu s <laughs> vremena ovaj, na vreme, ali dobra informacija čini mi se da, da bi njima i tekako bilo odkoristi sve ovo čemu vi yes. pričate. Inače, starenje, to je proces sušenja. Kakva je bijeba? Mm. Kao, kao grožđe. A kakav je stari čovjek? Kao, kao suvo grožđe. Mm -hmm. A šta će biti ako suvo grožđe stavimo u vodu? Mm -hmm. Ono ipak malo Dobija drugu formu. Tako i stariji ljudi, nikad, ja sam rekla, nikad nije kasno. Nikad nije kasno početi sa, sa ovim stilom života. Svakako čovjek poboljšat će kvalitet svog zdravlja. A kažete mi što je ovo drugo što ste donijeli? A to je vodonik. Aha, dobro. I to je u kombinaciji se stavlja jedno i drugo, jel? Jeste. Dobro. Dajte mi samo da pogledam, molim Izvoljim. vas. Nisam pogledala pre emisije. Dobro. Ovo su Kapsule. Kapsule, dobro. I šta stavimo? U litar i po vode? Stavim jednu kesicu Coral Mine i jedan vodonik otvaramo, stavimo u vodu i voda postaje živa. Voda pleše. Da, postaje živa. Postaje živa, postaje alkalna. Ima 70 mikro makro elementa u tragovima. To je Omer koji je za čovjeka kao, kao rastvor soli u našoj krvi. Znači, takvu vodu ne moramo da pazimo, malo pijemo, malo ne pijemo, nego možemo uvijek da pijemo. Uh -huh. Ja nju neprekidno pijem. Uh, uh, daje, smanjuje površinsku napetost vode. Dobro. To je ona, um, kao kad ide neka bubica po vodi, zašto ne potone? Zato što voda ima tu napetost. Uh -huh. A nama to ne odgovara. Jer organizam treba da daje energiju, da to smanji kako bi čelija ušla, voda ušla u čelije. Uh, menja ще воду інформативно чисти і алкалізує, дає негативний редокс потенціал. Мало-лі Значить, по 7 критеріум мене показательно води, то не радіє один апарат. А ово не є направлено у лабораторію. лабораторії. Овосу причищений отпад білого корала сангу. Значить, каку корали та ложися на дну. Okeana, tako njih uzimaju, naravno ne oštećuju korale, nego to što ima dole, toga ima mnogo. I to purificiraju, to ručno, da ne bi izgubili svoju kristaličnu rešetku, da ne pretvori se u brašno. I pakuju te kesece i uh, mi eto, možemo da pijemo živu vodu. Omogućeno nam je to, iako ne živimo u tim dalekim predeljima da. gde, gde ljudi prosto su srećni što žive u takvim okolnostima. Kod nas ovde malo, vi, vi ste meni premisije rekli, ja sam otišla iz uh, Ukrajine da, da pobegne, međutim, 99 i ovde nam se desilo tako. Da. Znamo i sami posljedice bombardovanja ili još uvijek ih, ih i ne znamo, da. Uh, ali govori se sve češće o tome. Međutim, tražimo neka dobra rješenja. Jedno od ovih rješenja vi ste sada uh, ponudili našim gledalcima. kažete mi kako oni mogu da dođu do vas? Vi radite sa Клієнтима. Наравно, l... наша ціль да, да, ширимо ту притчу. Сморек ли mm -hmm. на початку де дехідріруємо це освіт. Добре. У моїй прічі може свако до да участити. Mm -hmm. Припорука. А як люди людей дойдуть до вас? Інстаграм, чи ми тебе. Я імам інстаграм, і дружвені мережі, і сайт, і имамо брой телефон. Кажете, свободно. Брой телефон. Слабо, да. Може, 069. 48 3, 4, 5, 6, 5. Dobro, 0, šest, 3, 4, 5, 5, 6, 9, 5. 5. Ja se izvinjam, sad ne da ne dođe do neke zabune, uh, zato što uh, često ljudi nakon emisije postavljaju pitanja kako da dođemo do žene, kako da dođemo pa do... Pa vi imate moj broj, da, pa... Da, da, pa, pa ćemo se nekako snaći. Da. Da, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Uh, sada smo pričali o vodi, ja bih voljela da se mi vidimo uh, još jednom, i da, da drago. u nastavku našeg druženja, da tako kažemo, ovo je jedno lepo druženje da. pre svega sa dobrom informacijom, da govorimo i o čišćenju i da se malo onako osvrnemo i na taj deo. Sad smo samo malo načeli koncept zdravlja, ja sam li dobro jeste, rekla? Jeste. Da. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu i na svim ovim dobrim informacijama i pozitivnoj energiji pre svega. Mislim, tako ljudima reći nešto sasvim jednostavno. Jeste budi neke lepe emocije, čini mi se. Pa jeste, sve informacije treba ljudima ispričati na normalnom jeziku koji ne zahteva neku terminologiju koju ljudi ne razumiju To je istina. Rekla sam da može baka ispričati unuku, da bude to <laughs> u potpunosti jasno. S koleno na koleno. Da, tako je. <laughs> Vi ste ispričali našim gledalcima i na tome vam zaista, zaista veliko hvala. Hvala vama što ste me pozvali. Nadam se da ćete probati našu živu vodu, za vas. E, hvala puno. Probat ćemo i u sljedećoj emisiji kažem vam da, da, kak, kakvog je ukusa. Ima neki ukus? Pa ima malo ukus koji je malo sladi kao izvorska voda. Uh -huh. Dobro. Lepo. Lepo zvuči, vidjet ćemo kako je na delu. Poštovani gledalci, hvali vama na izdvojenom vremenu. Pite živu vodu, eto to neka bude poruka za sam kraj našeg razgovora, našeg intervjua i do narednog susreta mi vam kao i uvek želimo dobro zdravlje.